Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u još jedan otvoreni studij u programu Mreže TV. Naše današnje druženje u cijelosti ćemo posvetiti 13. kulturnoj manifestaciji Dani kršćanske kulture, koja će se od 1. do 11. travnja održati u tri hrvatska grada, Splitu, Šibeniku i Dubrovniku. Tim povodom naši današnji gosti su gospodin Miro Radalj, ravnatelj manifestacije Dani kršćanske kulture. Dobar vam dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. I gospodin Branko Matulić, prorektor za kulturu Sveučilišta u Splitu i kustos izložbe Salon suvremene sakralne likovnosti, kojom će biti otvorena ova manifestacija. Dobar dan i vama i dobrodošli. Dobar dan vama i vašim gledateljima. Evo, gospodin Radalj, dakle, Dani kršćanske kulture već više od jednog desetljeća ne samo da su se održali na životu, nego su rasli zajedno sa svim svojim dionicima. Čemu pripisujete ovaj uspjeh? Pa, puno je razloga, ja pretpostavljam. Dakle, kod nas uvijek postavljaju predrasude o tome da je kultura samo za malobrojne, za odabrane, za uzak krug ljudi. Međutim, mi smo ovom manifestacijom i sami sebi, a i drugima demantirali tu, rekao bih, predrasudu. Naime, imamo velik odaziv autora, publike, suradnika, svih ljudi koji rade na ovoj manifestaciji tijekom cijelog ovog vremena, mnogih institucija koje su se uključile. Ja bih rekao da visoka razina zahtjevnosti koju smo od početka postavili, dakle, nismo radili kulturu samo radi kulture i da je to bio na neki način i da još uvijek je argument zbog čega je ta manifestacija tako dobro prihvaćena. Tako da evo i ove godine imamo preko 70 programa u tri, ne samo biskupije, nego u više gradova u tim biskupijama i sa čak preko 1000 sudionika. Dakle, to riječ je o jednoj velikoj manifestaciji za naše okolnosti, koja je velika ne samo radi Verbuma koji je moderator, poticatelj, pokretač ove manifestacije, već radi brojnih drugih koji nam daju potporu svojim aktivnim participiranjem u njenoj organizaciji i izvedbi. Manifestacija se odvija pod visokim pokroviteljstvom predsjednice Republike Hrvatske, gospođe Kolinde Grabar-Kitarović, što dokazuje i njen nacionalni značaj. Koliko ona danas prepoznata u kulturnim krugovima lokalnih zajednica? Pa ona je jako prepoznata. Mi smo željeli napraviti ovu manifestaciju koja nije u odnosu prema Zagrebu, prema metropoli, da je protiv nje. Ali željeli smo na svoj način tu kulturu malo demetropolizirati. Pogotovo u ovim vremenima kad i tijekom ljeta imate jako puno ljetnih kulturnih festivala koji su dobri i sjajne manifestacije. Međutim, u ovom nekakvom međuvremenu toga nema. Željeli smo pokazati da i u Splitu, i u Dubrovniku, i u Šibeniku postoje ne samo vrijedni autori, nego i ljudi koji su zainteresirani kao publika participirati u svemu tome. Tako da, ali institucije koje su se rado odazvale, koje pripremaju svoje programe, brojni sudionici koji željno očekuju ovu manifestaciju, tako da ona je opće prihvaćena i mi smo više nego zadovoljni. Dakle, ona je istovremeno prepoznata i na nacionalnoj razini, ali s druge strane i na lokalnoj razini je itekako prepoznata i valorizirana. Dakle, govorimo o manifestaciji koja predstavlja značajan doprinos raznolikosti kulturnog bogatstva i u hrvatskom društvu. No, možemo li govoriti o njenom europskom značaju s obzirom da ona nosi predznak međunarodne manifestacije? Mislim da bi to bilo malo pretenciozno, ja to moram reći. Ona je međunarodna, ali ne u smislu da ima pretenzije prema izlasku izvan naših granica. Svake godine imamo brojne značajne vrijedne i zanimljive autore, suradnike, kreatore programa ili sukreatore programa koji su izvan granica Hrvatske, bilo da su dobitnici nagrada, bilo da su gosti u smislu nekakvih tribina, predstavljanja knjiga, autori nekakvih programa, ali to je još uvijek jedna nacionalna manifestacija koja je pozicionirana u tri južnohrvatske biskupije. Mi smo je na svoj način i bili inspirirani drugim sličnim manifestacijama. To je ima tome i 15-20 godina. Mnoge smo po prirodi svog posla pohodili i vidjeli smo da one imaju jako velik i uspjeh ako se rade dobro, zahtjevno i kvalitetno. Inspirirani, potaknuti njima i njihovim uspjehom, mi smo na neki način radili naš model koji se bitno razlikuje od mnogih drugih modela van. I mislim, vrlo smo zadovoljni s time, bez obzira na sve ove zahtjevnosti, da tako kažem, poteškoće, težinu, intenzitet u pripremi i izvođenju programa, vrlo smo zadovoljni s tim. Stavlja li ova manifestacija u fokus hrvatsku kršćansku kulturu ili kulturu koja ne poznaje granice? Pa,
kršćanska kultura je uvijek prelazila granice, tako da onda u tom smislu teško je i govoriti samo o, naime, može se u ovom smislu baštinskom govoriti o kršćanskoj kulturi, o tradiciji koja je specifična samo za Hrvatsku, ali ona je, dakle, prelazi sve granice, mi tako i želimo, međutim ona se odvija i događa ovdje. Mi imamo ovaj baštinski dio na kojem polažemo jako puno pozornosti, međutim mi želimo reći da nije kršćanska kultura i kršćanstvo samo stvar lijepe prošlosti i dobrih vremena u kojima je ona bila dominantna. Želimo pokazati da postoje i aktivno djeluju veliki i brojni i važni autori koji stvaraju inspirirani radosnom vješću. Želimo im dati i malo više prostora, želimo ih zajedno s njima raditi sjajne programe koji su, rekao bi, mainstream, koji ne žele biti u drugom planu, u pozadini, u nekakvom medijskom undergroundu. Ovogodišnja manifestacija biti će otvorena, dakle, u subotu 1. travnja u Palači Milezi. Otvorit će splitsko-makarski nadbiskup monsignor Marin Barišić. Po otvaranju manifestacije u Palači će biti upriličeno i otvaranje prvog salona suvremene sakralne likovnosti, koji se, dakle, po prvi put u sklopu ove manifestacije događa u Splitu. Kakav pregled likovnog sadržaja i kojih autora donosi ova izložba? Dakle, dopustite mi na samom početku da izrazim zadovoljstvo i zahvalnost na podršci gospodina Radalja, koji je evo jednu ovu ideju o ponovnom pokretanju, ali na suvremeni način, salona sakralne likovnosti, koji je već egzistirao i u prošlosti. Dakle, nismo izmislili ništa novo. On je u okviru Hulua nekad se davno i odvijao, 90. godina. Ali evo sad smo u okviru na najboljem mjestu smjestili i na neki način dali institucionalni okvir jednoj manifestaciji koja na neki način sažima bogati likovni program našeg grada, ali koji je, što se tiče sakralne tematike, na neki način fragmentiran. Na ovaj način smo željeli u okviru ove puno šire manifestacije dat fokusiranost upravo na takvu vrstu likovnosti koja je bogata, koja je široka, raznovrsna i na neki način izražavam zadovoljstvo da je upravo ova međunarodna manifestacija Dani kršćanske kulture započinje upravo s povjerenjem, sa ovom našom, sa otvorenjem salona suvremene sakralne likovnosti, na kojemu ćemo i odabrati i nagraditi najbolje autore. Dakle, imamo raspon iz cijele Hrvatske autora. Bilo je prijavljeno više od 100 autora, a mi smo odabrali 50-ak autora sa otprilike 70-ak dijela različitih tehnika, vrsta, prikaza, sadržaja, oblika, ali koje su sve navezane na sakralnu tematiku. Da. Koliko je potrebno kršćansku sakralnu sferu danas približavati svim oblicima likovnog izražavanja? Apsolutno. Zato salon i u svom nazivu sadrži suvremeno. Dakle, nisu nam potrebne hermetična zatvorenost likovnosti radi same likovnosti koja je okrenuta isključivo i samo liturgijskoj praksi, iako i to. Dakle, na ovom salonu ima niz dijela koje mogu biti liturgijska umjetnost, ali sakralna umjetnost je nešto širi pojam i neke od ovih dijela mogu biti u službi liturgije, ali neke i ne trebaju i ne mogu biti. Naravno, one se uklapaju u opću likovnost cijele kršćanske tradicije, ali i opće likovne tradicije svijeta. Dakle, u tom globalnom svijetu potrebno je na neki način izdvojiti i fokusirati se upravo na ovu duhovnu tematiku koja doista, evo, vidimo po broju prijavljenih i odabranih i kvaliteti dijela, da su doista mnogi umjetnici fokusirani upravo na takvu vrstu likovnog stvaralaštva. Kršćanski identitet i korijeni, koliko su danas česti kao motiv kod umjetnika? Pa, u odnosu da javnost percepcira kao da toga praktično nema, začudno i tekako. I to je dobra stvar i zato je upravo ideja koju je manifestacija Dani kršćanske kulture podržala i dalo je tako istaknuto mjesto, sjajna upravo da se pokaže javnosti kako postoji niz brojni umjetnici koji upravo razmišljaju i izvode svoja djela, neki čak od njih isključivo u sakralnoj tematici, naravno koristeći cijeli asamblaž tehničkih i svih drugih pomagala koje u suvremenom svijetu omogućavaju da se umjetnici na danas suvremeni način izraze u okviru sakralne tematike.
Da. Gospodine Radalj, koliko ova manifestacija otvara prostor suvremenim autorima, onima koji žive u ovom vremenu i koji na različitim područjima kulturnog i umjetničkog djelovanja stvaraju nadahnuti kršćanskom vizijom svijeta i stvarnosti? Pa evo, dakle, pored ovog baštinskog, tradicionalnog kojeg kršćanska kultura svakako ima, to je u prošlim vremenima bila praktično mainstream, glavna nosiva struja i dominantna kultura, da tako kažem, na kojim je izrasla i cijela današnja suvremena kultura, koliko god ona to htjela ili ne htjela priznati. Mi nismo željeli ostati doista na toj razini, iako je valoriziramo i dajemo joj puno prostora. Mislim da nam je na svoj način i značajniji ovaj dio koji, evo, i sa ovim prvim salonom suvremene sakralne likovnosti želimo i možda se na najzorniji način prikazuje. Dakle, taj istovremeno raspon i tradicionalnog i suvremenog i modernog. Želimo dati prostora i dajemo im svih ovih prethodnih 12 godina, pa tako i ovom 13. manifestacijom koja je ispred nas. Želimo im dati prostora, želimo im dati okvir u kojem će oni djelovati. I mislim da je to nešto što je jako važno. S druge strane, i nas iznenadilo. Dakle, mi smo znali da postoji, sjećam se, nakon prve manifestacije, nakon prve godine manifestacije, pa su nas pitali, ok, sad to je to i što sad s tim? Sve što ima ste više manje pokazali. Na neki način bili su skeptični ono što dalje. Kao ne. Međutim, i nas je iznenadio i ohrabrio taj poticaj autora, stvaratelja, bilo za koje nismo znali ili koji su potaknuti samom manifestacijom, njenim postojanjem i njenim odzivom još intenzivnije i više stvarali i nudili nam programe. Tako mi smo prvih godina na neki način se trudili prikupiti ono što već postoji. Međutim, godinama nakon toga mi imamo puno više sadržaja nego što ih jednostavno možemo uvrstiti u samu manifestaciju, jer autori su počeli stvarati samo za dane kršćanske kulture. U konačnici, evo, i ovaj salon suvremene sakralne umjetnosti se formirao i krenuo i kreće zapravo sad uskoro zahvaljujući tome što je postojao ovaj okvir koji je, da kažem, prirodno stanište za jednu ovakvu, za jedan ovakav sjajan salon. Vjerujem da će takav biti odjek u javnosti kod publike, kod autora, s obzirom na ovaj odaziv koji je gospodin Matulić o kojem je govorio, je evidentna. Da. Gospodine Matulić, kazali ste da salon ima natječajni karakter. 50 je, ako se ne varam, autora ove prve godine salona. Jeste li zadovoljni brojem autora? Vrlo zadovoljni. Dakle, u početku je postala bojazan, kao kako je kolega Radal rekao, ko će se javiti na to, ali evo, vjerovali smo i on u nas, a i mi u sami sebe, odnosno poznajući likovnu scenu, da postoji niz autora koji jednostavno nemaju gdje na ovakav institucionalni način izlagati i jednostavno smo u ovom trenutku saželi ono što smo smatrali da je najbolje, najprikladnije i mislim da ćemo iznjedriti između svim tim sjajnim i dobrim likovnim djelima i odlučili smo se ovu godinu dati dvije nagrade. Dakle, jedna će biti na području slikarstva, a druga će biti na području skulpture, odnosno kiparstva. To će ostati mala tajna, to ćemo proglasiti tamo na danu, na samom otvaranju, ali u svakom slučaju prezadovoljni smo i odazivom i naravno još više kvalitetom. Mm-hmm. Zašto se europska kultura u svojoj najdubljoj matrici naziva kršćanskom kulturom? Pa, to je vrlo zanimljivo pitanje. Mi, nijedna kultura ne nastaje sama po sebi. Dakle, i kršćanska kultura je se naslanjala na prethodne kulture. Dakle, od Mezopotamije, pa Perzije, Egipta, dakle, grčke kulture, rimske kulture. Jednostavno, svaka kultura ima u sebi samoj, ako nema proces inkulturacije, praktično nema prave elemente kulture. I kršćanstvo je na neki način, po mojoj prosudbi, preuzelo ono najbolje što se dalo i naravno preplavilo svijet
u temelju kršćanske kulture je u stvari ta sjajna ideja Isusa Krista, koja na neki način je vječna inspiracija i odatle crpi snagu i zato je ona tako dugotrajna, tako kvalitetna, tako ustrajna i ima bezbrojni, praktično bezgranični broj obličja u kojima se pojavljuje. I to je ovaj, u temelju i to je razlog njezine životvornosti i dugotrajnosti. Ovogodišnja manifestacija Dani kršćanske kulture obilježit će veliki broj kulturnih i javnih događanja, čak 70 različitih programskih sadržaja, koncerti, izložbe, filmske projekcije, tribine, predstave, muzejski programi i oko 1000 sudionika. Gospodine Radalj, u ovom trenutku smatrate li da je nešto iz ovog programa nemoguće nabrojiti sve, ali potrebno apostrofirati našim gledateljima, što biste stavili kao foto ovogodišnjeg programa? To me često pitaju, već 13 godina odgovaram na takvo pitanje, tako ili slično, pa odgovaram na sličan način kao što sam i do sada, a to je mi doista vrlo intenzivno i na svoj način, rekao bih i emotivno, doživljavamo ovu manifestaciju sa puno entuzijazma nama i suradnicima i autorima, nama prvenstveno, nama u nakladničkoj kući Verbum, to nije dominantna i temeljna djelatnost. Mi smo u prvom redu nakladnici, jedan od većih nakladnika u Hrvatskoj, objavljujemo nekih 60-70 novih naslova i 40-50 reprinta i mi nemamo čak ni posebnu ekipu, poseban tim koji radi tijekom cijele godine isključivo na manifestaciji Dani kršćanske kulture. Tako da sa puno emocija otkidamo, da tako kažem, od svog vremena i želimo dati doprinos kao neku vrstu svog duga i ovim gradovima u kojima djelujemo i Hrvatskoj. Međutim, pa i radi svega toga nam je teško izdvajati. Doista ne želimo. Jako puno je sadržaja koji su se nudili manifestaciji. Mi smo uvrstili ono što držimo da je najbolje. Ne samo što bi to bilo uspoređivanje krušaka i jabuka. Teško je uspoređivati nekakav jedan film sa likovnom izložbom, sa kazališnom predstavom, sa predstavljanjem knjiga. Pa jedno između drugog je teško. Po različitim kriterijima bismo mogli, po odazivu publike, po već nekakvoj recepciji u odnosu na ta djela koja su se prije dogodila. Tako da nikad nisam želio izdvajati, jer sve što je uvršteno u manifestaciju ima svoje razloge, bilo zbog toga što želimo da manifestacija bude i cjelina, ali i ako ne gledamo je kao cjelinu, ako gledamo svaki programski sadržaj odvojeno, držimo da je on vrijedan i da ima svoje razloge zbog kojih tu jest, tako da evo, dopustite da tu ostanete bez konkretnog odgovora. Dobro, a možete li nam kazati, s obzirom na bogat program, da li ste vodili računa o tome da se programski sadržaj ne poklapaju, kako bi, ne znam, oni koji su zainteresirani mogli stići? Pa to je bila tema, kako smo od početka dok smo radili manifestaciju, mi smo se učili svemu tome. Tražili smo forme, sadržaje, načine, što i kako to sve skupa oblikovati, putem smo dosta toga naučili. Imali smo različite konzultante, ljudi koji su imali jako puno iskustva u tome. Sjećam se, i to često ponavljam svojevremeno, nam je i pokojni Ljubo Stipišić bio konzultant, često sam se sa njim nalazio oko toga i onda sam baš oko te teme govorio, oni kao stavite to, pa ovo, pa ono. Ja sam rekao, što Ljubo, ali to će nam se preklopiti, Split nema toliko publike. I ja sam bio skeptičan na početku. On je rekao, ne bojte se, ako su sadržaji dobri, ako ih na vrijeme date do znanja publici, ja imam iskustva, publike ima. On je tada govorio, nek sve pršti od kulture, ne bojte se. I odvažili smo se na to, mnogi se sadržaji preklapaju, ali Split i ovi gradovi u kojima se Dani kršćanske kulture događaju imaju svoju publiku, tako da se to pokazalo ne veliki hendikep. Ljudi biraju. Da. Kazali smo, manifestacija se istovremeno događa u tri hrvatska grada, Splitu, Dubrovniku i Šibeniku. Je li teško koordinirati u isto vrijeme na tri različita mjesta? Pa naravno da je teško, rekao bih možda zahtjevno. Ovo dugogodišnje iskustvo, sad već 13. godina, nam na neki način dalo nam je
taj mir, iako je, to kažem, to sve vrijeme vrlo teško i zahtjevno, to je za nas ono kao nekakva olimpijada. Međutim, u smislu ove zahtjevnosti i malog broja ljudi koji neposredno koordiniraju sa cijelom manifestacijom. Ali evo, ovaj uspjeh manifestacije kojom svjedočimo, ne držimo da je naš uspjeh, nego uspjeh cijele ideje i svih ovih autora i suradnika koji samo prijegorno i s puno entuzijazma rade, pa onda u tom smislu i taj entuzijazam i taj žar prelazi ne samo s nas na njih, nego i s njih na nas i evo, daje nam snagu i poticaj da unatoč zahtjevnostima i poteškoćama ustrajemo svih ovih godina. Evo, vi niste željeli ništa izdvojiti iz programa, ali ja ću vas ipak pitati, u mozaičnom programu, dakle, filmom Šutnja Martina Scorsese bit će otvoren filmski dio programa u kinoteci Zlatna vrata. Imamo splitsku premijeru filma Šutnja Martina Scorsese, dakle, to je film će sigurno imati veliki uspjeh kod publike. Mi imamo, dakle, prvu splitsku projekciju, dakle, premijeru i navečer već tradicionalni koncert Hrvatskog katoličkog radija u splitskom sjemeništu na kojem gostuju sestre Husar i zbor Mihovela. Evo, dakle, on nije problem najavljivati, ali problem isticati što je manje, što je više vrijedno. Da. Kažemo da će se jedan dan splitski program preseliti izvan granica Splita. On kreće na jedan put k izvoru. Dakle, već nakon prvih godina mi nismo željeli manifestaciju, da tako kažem, stacionirati samo u Splitu. Ona je onako dinamična, događa se i u gradovima oko Splita, jednako tako i u Šibeniku, oko Šibenika i u Dubrovniku. Dakle, to nije samo gradski program, imamo i ovih tematskih izleta u suradnji sa Muzejem hrvatskih arheoloških spomenika i kustosom gospodinom Ljubomirom Gudeljom. Već nekoliko godina radimo te tematske izlete po zanimljivim lokalitetima, ne samo unutar Hrvatske, unutar Splita i okolice, nego i šire. Proteklih godina smo išli na takve nekakve lokalitete izvan i u BiH. Dakle, nekoliko autobusa koje svake godine organiziramo uvijek bude premalo. Mislim, trebalo bi puno više nego što smo mi, nažalost, u mogućnosti. Imamo, osim toga, i organizirane programe u Otavicama, u Ružiću u Otavicama, posvećene Ivanu Meštroviću, koji radimo u suradnji sa muzejima Ivana Meštrovića i koji su na svoj način zajednički program i splitski i šibenski. Tako da autobusi kreću iz Splita i Šibenika za sve programe manifestacije, pa uključivo i te autobuse, izlete i sve to što se događa na samoj manifestaciji. Svi su ulazi besplatni, slobodni. Tako da evo, pozivamo publiku da nam se i ove godine kao i prethodnih godina pridruži i da na takav način evo i da podršku manifestaciji, ali istovremeno i pomogne ostvarivanju njezinih ciljeva i daje potporu autorima koji stvaraju u konačnici i radi te publike. Svake godine Dani kršćanske kulture iznjedre jednog laureata, dodijeli se nagrada Andrija Buina. Ove godine ona će otići u ruke gospodinu Robinu Harrisu, engleskom piscu, povjesničaru, publicistu. To nije prvi put da se nagrada dodjeljuje strancu, pa zašto ove godine odabir na gospodinu Harrisu? Pa, dakle, od prve godine manifestacije, pa evo sad već 13. godinu zaredom, dodjeljujemo nagradu Andrija Buina za izniman doprinos kršćanskoj kulturi. Andrija Buina, dakle, nagrada je, kao što je evidentno, dobila ime po autoru vratnica Splitske katedrale, Splitske prvostolnice. I dodjeljivali smo ih, pa mislim, kad ste ovo rekli, strancu ili tako, otprilike je možda do sada bilo pola-pola, jer pola je bilo dobitnika nagrade iz Hrvatske, a pola ih je bilo izvan granica Hrvatske. Tako da, evo, i prve godine manifestacije nagradu je dobio kanadski slikar i književnik, od nas poznatiji kao književnik, Michael O'Brien. Do, evo, protekle godine, kad je 12. po redu laureat bio akademski slikar Josip Boteri Dini. Ove godine smo se odlučili za Robina Harrisa, publicistu i povjesničara, onako jednu vrlo zanimljivu
osobu, samo obrazloženje manifestacije će biti, naime, dodjele, na dodjeli nagrade će biti samo obrazloženje naših razloga zbog čega je on dobitnik nagrade, ali nešto što možda izlazi izvan okvira argumentacije zašto je ta nagrada dodijeljena Robinu Harrisu i zanimljivosti neke. Dakle, on je bio dugogodišnji suradnik i savjetnik Margaret Thatcher i čovjek koji je se preselio u Hrvatsku, zavolio je Hrvatsku, naučio je hrvatski jezik i dobio je hrvatsko državljanstvo. Pa su onda ljudi pitali koji su čuli za nagradu, pa kao što mu je. Pa sam ja to baš i pitao, razgovarali smo u stvari o tome, nisam ga pitao što ti je, ali smo razgovarali o tome, pa smo se zajedno na svoj način ne čudili, nego nama je neobično kad neko zavoli Hrvatsku. Mi volimo Hrvatsku, ali nam je neobično kad neko zavoli Hrvatsku i dođe u Hrvatsku, nauči hrvatski jezik i dobije hrvatsko državljanstvo. A nije nam neobično da toliki broj Hrvata ode u Njemačku, Englesku, Irsku, Italiju, Irsku, zavoli tu zemlju doista, nauči jezik i dobije tu državljanstvo. Tako da, ali ovo je onako jedan nerijedak i neizniman, ali ipak ne tako čest primjer, pa je onda utoliko zanimljiv. Naravno da nagradu za izniman doprinos kršćanskoj kulturi nije dobio radi toga, ali evo, ovo je jedan kuriozitet i jedna zanimljivost vezano s dobitnika nagrade. Dobro, stigli smo do kraja našeg današnjeg druženja. Ja ću vam se, gospodo, zahvaliti na ovom gostovanju, što smo našim gledateljima približili ovu manifestaciju tijekom njenog trajanja. Mi ćemo se još jednom susreti u našem studiju, pa tako pozivam naše gledatelje da prate program Mreže TV i Otvoreni studio. Hvala vam lijepa još jednom. Hvala vam. Hvala i vama, poštovani gledatelji, na pozornosti. Ako ste nešto propustili u našem današnjem druženju, to možete potražiti na našim internet stranicama na adresi www.mreza.tv u rubrici Videoteka. Do sljedećeg susreta u Eteru. Lijepi vam pozdrav.